Soundset danas, 17:30. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin, laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas, 17:30. Sindikat liječnika najavio štrajk jer Ostojić krši kolektivni ugovor. Još jedan uzaludan prosvjed radnika Riza na Markovu trgu. Čačić, sve dvorane iz Sanaderove ere su fijasko koji će platiti građani. Ubojstvom američkog veleposlanika zakuhalo arapsko proljeće. Soundset danas. Sva raspoloživa sredstva mi ćemo iskoristiti boreći se za naša prava ugovorena kolektivnim ugovorom. Ja vjerujem kako će prevladati razum i to se neće dogoditi. Međutim, 2012. jesen neodoljivo me posjeća i po postupcima i po pojedinim akterima na 2002. Kaže predsjednik liječničkog sindikata Ivica Babić, aludirajući na najveći štrajk liječnika koji Hrvatska pamti. Ipak sindikat kao i komora nadaju se da do toga neće doći, jer su time, kažu, najviše oštećeni pacijenti koji su im na prvom mjestu. Na dodatak kolektivnom ugovoru su pristali, odrekli su se božićnica, regresa, jubilarnih naknada, ali neće pristati na zahtjeve Rajka Ostojića koji... Sad je naputak ravnateljima i poziva ih na kršenje kolektivnog ugovora, a to se odnosi na isplate plaće za godišnji odmor svim zaposlenicima u sustavu, ali naročito se to odražava na liječnike suprotno odredbama kolektivnog ugovora. Ostojić je, kažu, takvu odredbu donio u kolovozu, čime je naknada liječnicima za godišnji odmor znatno umanjena, jer se u izračunu iste nisu računala dežurstva niti prekovremeni sati. Osim toga, ministru zamjeraju što se nije očitovao raznim medijskim napisima koji liječnike prikazuju kao preplaćene neradnike. Predsjednik liječničke komore Hrvoje Minigo istaknuo je kako je hrvatsko zdravstvo jedno od najuređenijih sustava u zemlji, ali zbog kroničnog nedostatka liječnika ovi postojeći rade puno više od europskog prosjeka, a da su zato znatno lošije plaćeni. Netko ko studira 6 godina, godinu dana staža, ima 5 godina specijalizacije, cijelo vrijeme, cijeli život se mora usavršavati da se ne upire prstom na nekoga ko možda za prosječna primanja u Republici Hrvatskoj ima preveliku plaću. Naravno, međutim, ako gledate koliki je prosjek i koliko treba uložiti u taj prosjek, onda je to puno manje nego što je jedan doktor, a da ne govorimo o profesionalnoj odgovornosti. Soundset danas. Stotinjak radnika Riza odšiljača okupilo se na Markovu trgu kako bi još jednom vladi poručili da sačuva 250 radnih mjesta u tvornici. Ministru gospodarstva Radimiru Čačiću spočitavaju da je u srpnju plasirao laži u medije, rekavši kako je država Rizu isplatila 17 milijuna dolara novca poreznih obveznika, a zapravo je riječ o Rizovoj imovini. Član uprave Milić Bijelić kaže kako je suludo reći da su radnici Riza prodavali tajkunima dionice. Jer ih nisu imali priliku ni kupiti puni paket, jer je toliki bio interes, jer su taj paket upisivali svi drugi radnici Riza koji iz tvornica koji su otišli u stečaj. Još su luđe reći da je uprava koja je od 6. mjeseca iduće godine mi iz Riza, da smo napravili kriminalne radnje, kad je sva dokumentacija Riza već nekoliko godina sve transakcije na DORT-ku i USKOK-u. No tako ne misli upravo prozvani Čačić. Da mi je žao što i ljudi koji su poslovanje Riza prepolovili, a gubitke drže kontinuirano i dalje manipuliraju. Radnici Riza su tvrtku kupili u periodu pretvorbe i privatizacije i prodali čak i nekim od tih istih ljudi koji su ih sad ponovno doveli do situacije u kojoj jesu i država je to preuzela i država kao odgovorna vlasnik mora to stabilizirati. Da stvar bude potpuna, oglasio se i sadašnji predsjednik uprave Riza Robert Inkret. Istoga radnici optužuju za nekompetentnost koja će tvrtku odvesti u propast samo kako bi se pojedinci dočepali atraktivnog zemljišta na kojem se nalazi tvornica, na samom rubu park šume Maksimir. Inkret, baš kao i Čačić, okomio se na Milić Bijelića te Stjepana Planinića nazivajući ih odmetnutim članovima uprave.
Oni se ovih zadnjih 3-4 mjeseca zapravo bave poslom koji bi mogli sažeti u istiskivanje većinskog dioničara koji je država Hrvatska, odnosno svi građani Republike Hrvatske. Dakle, oni troše resurse tvornice da bi stisnuli većinskog dioničara iz tvrtke. Dakle, angažiraju odvjetnička društva koja ima za pobijati valjda odluke skupštine koja je održana 31.8. Mene izbacuju iz tvornice na način da angažiraju zaštitarsku tvrtku koja mi to zapričava. Čija je priča istinita, u kojem smjeru ide jedan od najmoćnijih proizvođača radijskih odašiljača u Europi, trebali bi saznati kroz nadolazećih nekoliko mjeseci. Sunset danas. Uhvaćen u novinarskoj opsadi prvom potpredsjedniku vlade nije preostalo ništa nego da odgovori na pitanja. Prva je na redu bila tema termoelektrane Plomin, za koji natječaj završava krajem rujna. 70-ak i nešto do sada je zahtjeva dano. Neće to biti lako ni za najveće, to je ogroman novac. Međutim, završemo 4, te 4 će dobiti zadatak da do 3. mjeseca nam predaju definitivno svoje projekte, svoje tehnologije, svoje ateste, svoje izvore financiranja, svoje načine ugovaranja i praćenja sa HEP-om kao partnerom. Konačni ugovor potpisat će se 1. travnja iduće godine, a tema koja potresa brojne gradove je neisplativost pompozno izgrađenih sportskih dvorana. Spaladijum u Splitu posljednji je primjer. O tome sam govorio javno tada, rekao sam da je to model koji je apsolutno neisplativ i štetan za ovu zemlju, da bacam u novac na jedan neodgovoran način. Sjećam se svih i Sanadera i Šukera i Polančica, svih tih javnih rasprava što je bilo otvoreno, što je sve bilo. Sve što sam govorio se potvrdilo nekoliko puta. Jedan prljav model koji nema ekonomsku utemeljenost. Štetu će, ističe Čačić, platiti opet hrvatski građani. Soundset danas. Najuspješnije paraolimpijske igre do sada završile su jednako uspješno i za hrvatski paraolimpijski tim. Čak 5 osvojenih medalja velik su uspjeh i za osvajače, ali i za Hrvatsku. Premijer Zoran Milanović u Banskim dvorima razdragano je komentirao. Tu se stvar ne svodi na nekakvu obranu nacionalnih boja, nego prije svega, reći ću to kao hrvatski premijer, na borbu čovjeka sa samim sobom. S ciljem da se postigne više, da se iz sebe izvuče maksimum. U tom smislu to je bilo prekrasno gledati. Predsjednik paraolimpijskog odbora Ratko Kovačić naglasio je kako je uspjeh potpun usprkos skromnim uvjetima u kojima su se pripremali. Glavna težnja paraolimpijskog odbora zapravo osobe s invaliditetom što više uključimo u sportske aktivnosti, a isto tako na taj način da povećamo njihove radne sposobnosti, da oni iz pasivne strane društva pređu u aktivnu stranu društva, dakle da postanu radno aktivne i aktivne u društvu. Jedan od pozitivnih primjera je i osvajač bronce u bacanju koplja Branimir Budetić, koji je ujedno i prva osoba s invaliditetom koja je upisala kineziološki fakultet. Odlučio sam se na taj pohvat i u početku je bilo jako teško, ono, bilo je, znate, malo je predrasuda kako će osoba s invaliditetom pohađati redovan studij, ali evo, sad sam u 3. godini, tako da to više nema problem. Sunset danas. Ubojstvom američkog veleposlanika i trojstvom njegovih djelatnika u Bengaziju čini se kako će atmosfera u Libiji ponovno zakuhati. Komentira vojni analitičar Željko Trkanjec. Prvo treba povezati apsolutno zbivanja u Kairu i Bengaziju od utorka na večer. Očito je da su ti napadi na američka diplomatska predstavništva bili koordinirani. Očito je također da su oba dvije vlade, dakle i libijska i egipatska, koliko god je reći o novim vladama, dakle možda neiskusnima, na svoj način, pa mogu bi čak reći blagonaklono gledala na te prosvjede, a kad su oni eskalirali, naprosto nisu poduzeli ništa da bi ih zaustavili. Islamski radikali izuzetno su jaki i pitanje je što uopće vlade Libije i Egipta poduzimaju kako bi ih oslabile. Zanimljivo je da su ovo ubojstvo isplanirali na 11. godišnjicu terorističkog napada na SAD. Američki predsjednik Barack Obama oštro je osudio ubojstva i naredio jačanje sigurnosnih mjera američkih diplomatskih misija u svijetu nakon prvog ubojstva nekog američkog izaslanika u inozemstvu u više od 20 desetljeća. Da bi ovaj događaj mogao imati dosta značajno utjecaja na američke izbore, jer je Romney odmah skočio protiv Obame, a sjećamo se prije 8 godina je Bush već gotovo izgubljene izbore dobio upravo na valu prijetnje od same Bin Ladena. Očito je dakle da radikalima zapravo više odgovara s druge strane imati nekog radikala nego osobu s kojom mogu komunicirati, tražiti kompromis i dogovarati se. Soundset danas.
Njemački je sud presudio kako je europski stabilizacijski mehanizam u skladu s njemačkim ustavom. Njemačka daje 190 milijardi eura za spas eurozone, a fond je ukupno težak 500 milijardi. Ekonomski analitičar Luka Brkić kaže da će se sudska presuda pozitivno odraziti na spas posrnule eurozone, poglavito spas prezadužene Grčke. Njemačka ostaje na braniku eura jer na kraju krajeva, bez obzira što i dolaze najveće kritike iz Njemačke, jer naravno njezine su kontribucije najveće, najveće koristi od eurozone i jedinstvene valute ima upravo njemačko gospodarstvo. Prema tome, dalje je za očekivati da će doći do produbljavanja europske integracije. No eurozone na stabilnim nogama za sada nema na vidiku. Brkić smatra da se Europska monetarna unija može stabilizirati jedino formiranjem fiskalne unije. To je proces koji ne ide lako, neće biti bezbolan jer je to dodatno odricanje od suvereniteta nacionalnih država koje čine kompletnu Europsku uniju, pa onda Europsku monetarnu uniju. Predsjednik Europskog parlamenta José Manuel Barroso pak poručuje kako je potrebno formirati bankarsku uniju. To bi omogućilo da banke novac dobivaju izravno upravo iz stabilizacijskog mehanizma teškog 500 milijardi eura. Soundset danas. Predsjednik Ivo Josipović susreo se s predstavnicima Osječkog Nansen Dialog centra i norveškog projekta Nansen Humanistic Academy. Razgovarali su o osnivanju takozvane nove škole koja se planira u sklopu projekta za integrirani odgoj hrvatske i srpske djece u vrtićima i školama u Vukovaru. Ono što mogu reći sa zadovoljstvom jest da je inicijativa evo doživjela na ovom sastanku koji je motivacijski. Podršku i od resornog ministarstva i od stručnjaka i od lokalne zajednice. Naravno i uz određena mišljenja kako cijelu tu inicijativu učiniti boljom i uklopiti naravno u zakonodavstvo Republike Hrvatske. Sastanku je zajedno s predstavnicima grada Vukovara i zajedničkog vijeća općina prisustvovao i ministar obrazovanja Željko Jovanović. Istaknuo je da najveću odgovornost za razvoj svakog društva i odgoj djece imaju odrasli, te da se u ovom konkretnom slučaju radi o obitelji i školi. Direktor norveškog Nansen projekta Steinar Brin istaknuo je kako je nedovoljna integracija djece u školama pitanja koje ne muči samo Vukovar i Hrvatsku, nego cijelu Europu. Pritom je dao do znanja kakvog je mišljenja o nekim direktivama koje za ostale članice EU-a stižu iz Brisela. To je razlog zbog kojega su izbijali neredi u Londonu, Kopenhagenu i Parizu. Iz tog se razloga prošle godine dogodio i masakr u Norveškoj. Odvojene škole su vjerojatno glavni razlog zbog kojega je Belgija bez vlade bila 500 dana. Brisel postavlja europske standarde, a ne može počistiti niti nered u vlastitom dvorištu. Zaključio je da ovim projektom upravo Vukovar, simbol ratne tragedije, ima priliku u ostatku Europe poslati snažnu poruku i pokazati kako je suživot nekad zaraćenih strana moguć. No bez obzira na lekciju koju ćemo pritom dati Europi, važnije od svega moraju biti vrijednosti koje ćemo usaditi našim najmlađima. Soundset danas. Kvar na električnim instalacijama najvjerojatnije uzrok velikog požara koji je jutros oko 5 sati izbio u proizvodnom pogonu parketa u Požeškoj Koprivnici. U gašenju požara koje je uočen u već razbuktaloj fazi sudjelovala su 34 vatrogasca s 8 vozila. Slavko Marinac, pročelnik Državne uprave za zaštitu i spašavanje Požega. Na požarištu je utrošeno 48 tisuća litara vode. Još uvijek dvije postrojbe nadziru i rade eventualno potrebne intervencije do potpunog gašenja. Izgorila je pilana i pogon za preradu drveta, a oko veličine štete će se znati nešto više nakon što se izvrši nadzor. Pilana u vlasništvu Petra Arambašića zapošljavala je 10 radnika, a o posljedicama požara i štetama koje se još uvijek procjenjuju ovisi hoće li se i kada vratiti na svoja radna mjesta. Petar Arambašić, vlasnik pilane i tvornice parketa. Uopće ne mogu funkcionirati, u šoku sam još uvijek i dok je gorlo nisam mogao biti dalje. Taj pogon cijeli, koliko sam čuo da su svi strojevi ušličani, oni koji su najvrijedniji i najvažniji. Soundset danas. Sam dobio prvi, ali rozi bicikl. Biciklisti su sve brojniji sudionici u prometu i dok jedni bicikl voze iz zdravstvenih razloga, drugi koriste kako bi smanjili troškove prijevoza i poboljšali kućni budžet. No bez obzira na to koji su motivi vožnje, u Požeškoj policijskoj upravi bicikala je sve više. Oni već duže vrijeme čekaju svoje vlasnike jer nisu niti registrirani, niti evidentirani. Zato u policijskoj upravi sada češće provode akcije registracije i evidentiranja bicikala. Nažalost, akcije su stigle prekasno za Marka Batorija koji je ostao
ostao bez svog omiljenog bicikla. Prije otprilike godinu i pol dana mi je nestao bicikl iz dvorišta i odmah sam prijavio policiji, ali bezuspješno, policija dala sve od sebe, ali biciklo nije bilo ni traga. Bicikl je vrijedio 15.000 kuna. Iz policijske uprave Ivan Radić vlasnicima savjetuje da svoje bicikle ipak ne ostavljaju nezaštićene. Da li sa zaštitnim lancem, ali svakako bicikli ne treba ostavljati tijekom noći ispred zgrada, što nam se dešava. Ne treba ostavljati na neosvjetljenim mjestima. Najbolje bi bilo u nekim zatvorenim prostorijama čuvati bicikle, a kada su na vanjskim površinama osigurati ga na neki način. Sunset danas. Emisiju realizirao Teo Tvrdeić. Prije će biti Dino Kralje, tal nema veze. Vodili su Marija Čolak i Dino Milić, novinari Franka Brajnović, Bruno Perić, Marko Štefelić, Ana Marija Hrvojić i Verica Rebrina. Urednik Matija Tropinović. Direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.sunset.hr. Sunset danas. Vrijeme. Oblačno, kišovito i hladnije nego danas. Puhaće većinom umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar koji će noću i prije podne mjestimice imati i olujne udare. Temperatura zraka u kopnenom području većinom od 10 do 15, na Jadranu od 15 do 20 stupnjeva. Sunset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Na dionici autoceste A1 između čvora Ogulin i tunela Mala Kapela, oko 3 km poslije tunela Mala Kapela, u smjeru Zagreba vozi se jednim trakom zbog prometne nesreće. Kolnici su mjestimice mokri i skliski u Lici, Gorskom Kotaru i Hrvatskom Primorju. Upozoravamo vozače da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Slušali ste Sunset danas. Sunset danas.